glava 18. Riječ koja dođe Jeremiji od Gospoda govoreći: Ustani i siđi u kuću Lončarevu i ondje ću ti kazati riječi svoje. Tada siđoh u kuću Lončarevu i gle, on radjaše posao na svom kolu. I pokvari se u ruci lončaru sud koji građaše od kala, pa načini iznova od njega drugi sud, kako bjaše volja lončaru da načini. Tada dođe mi riječ Gospodnja govoreći: Ne mogu li činiti od vas kao ovaj lončar, dome Izraelov, govori Gospod. Gle, što je kao u ruci lončarevoj, to ste vi u mojoj ruci, dome Izraelov. Kad bih rekao za narod i za carstvo da ga istrijebim i razorim i zatrem, ako se obrati narod od zla za koje bih rekao, ime mi će biti žao sa zla koje mišljah da mu učinim. A kad bih rekao za narod i za carstvo da ga sazidam i nasadim, ako učini što je zlo predamnom, ne slušajući glasa mojega, i meni će biti žao dobra koje rekoh da mu učinim. Zato sada reci Judejcima i Jeruzalemljanima govoreći: Ovako veli Gospod, evo spremam na vas zlo, i misli na vas. Vratite se dakle svaki sa svojega puta zloga i popravite putove svoje i djela svoja. A oni rekoše: Nema ništa od toga, nego mi ćemo ići za svojim mislima i činit ćemo svaki po misli srca svojega zloga. Zato ovako govori Gospod: Pitajte po narodima je li ko čuo tako što grdilo veliko učini djevojka Izraelova. Ostavljali snijeg libanski sa stijene moja polja? Ostavljaju li se vode studene koje teku? A narod moj mene zaboravi, kadi taštini i spotiču se na svojim putovima, na starim stazama, da hode stazama puta neporavnjena, da bih obratio zemlju njihovu u pustoš na vječnu sramotu, da se čudi kogod prođe preko nje i maše glavom svojom. Kao vjetrom razmetnuću ih pred neprijateljem, leđa, a ne lice pokazaću im u nevolji njihovoj. A oni rekoše: Hodite da smislimo što Jeremiji, jer neće nestati zakona svećeniku, ni svijeta mudracu, ni riječi proroku. Hodite, ubijmo ga jezikom i ne pazimo na riječi njegove. Pazi na me, Gospode, i čuj glas mojih protivnika. Da li će se zlo vratiti za dobro kad mi kopaju jamu? Opomeni se da sam stajao pred tobom, govoreći za njihovo dobro, da bih odvratio gnjev tvoj od njih. Zato predaj sinove njihove gladi i učini da izginu od mača, i žene njihove da budu sirote i udove, i muževi njihovi da se pogube, mladiće njihove da pobije mač u boju. Neka se čuje vika iz kuća njihovih, kad dovedeš na njih vojsku iznenada, jer iskopaše jamu da me uhvate i zamke namjestiše nogama mojim. A ti, Gospode, znaš sve što su naumili meni da me ubiju, nemoj im oprostiti bezakonja ni grijeha njihova izbrisati ispred sebe, nego neka popadaju pred tobom u gnjevu svom radi suprot njima.